Drage učenice i učenici sedmih razreda, dobar dan i dobrodošli u video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Današnja cjelina je nogomet, a video lekciju za vas je pripremila profesorica savjetnica Natalija Radanović. Aktivnosti današnje video lekcije su simulacija kretanja između dva igrača koji imaju loptu, kratki sprint na igrača koji ima loptu i praćenje igrača, te žongliranje loptom. Odgojno-obrazovni ishodi današnje video lekcije su da usvojite i primjenjujete kineziološka, teorijska i motorička znanja u igri i sportskim natjecanjima, te da povezujete elemente tehnike raznovrsnih sportova u cjelini. Ishod sata je da uvježbavate različite motoričke aktivnosti iz nogometa. Kod uputa za rad važno je napomenuti da ako vježbate u školi, pazite na razmak, koristite masku ako je to potrebno i dezinficirate rekvizite ili pomagala nakon uporabe. Ako vježbate kod kuće, pripremite si mjesto za vježbanje, vježbajte u primjerenoj odjeći i obući te unosite dovoljno tekućine u tijelo dok vježbate. U uvodno pripremnom dijelu sata izvodit ćemo korake aerobike. U ovoj video lekciji gošća nam je bila profesorica s Kineziološkog fakulteta Gordana Furjan Mandić. Zadaci su sljedeći. Hodanje u mjestu, trčanje prema naprijed i nazad, hodanje u kretanju s pogrčenim prednoženjem. Nastavak zadataka je trčanje prema naprijed i nazad s poskokom, V korak, A korak, korak do korak, jednostruki korak do korak, dvostruki križni korak, rad noge koja ide u pogrčeno zanoženje te visoko pogrčeno prednoženje. Thank you.
Nakon što ste se zagrijali s aerobikom, krećemo s nogometom. Prva aktivnost je simulacija kretanja između dva igrača koji imaju loptu. U nogometu igrač ili igračica često moraju mijenjati pravac kretanja. Promjena se izvodi tako da se vanjska noga sa stopalom okrenutim za 45 stupnjeva u novom smjeru kretanja izbaci malo naprijed i bočno, te da se tijekom brzo uđe u isti pravac kretanja. Ovdje je naglašena brzina i promjena smjera kretanja kako bi se mogli pratiti igrači s loptom. U nogometu svaki igrač ili igračica ima svoju poziciju i igra obranu ili napad. Igrač ili igračica u obrani ima zadatak prekinuti protivnički napad i uzeti loptu. Kod izvođenja simulacije kretanja važno je postaviti što realnije situacijske uvjete kako bi učenica prepoznao liniju kretanja, situacije, pravila koje igra pred njega postavlja. Pročitajte zadatke za izvođenje simulacije kretanja između dva igrača koji imaju loptu, pogledajte video i vježbajte zajedno uz video. Sljedeća aktivnost je kratki sprint na igrača koji ima loptu i praćenje igrača. Brzina i eksplozivna snaga važni su motoričke sposobnosti jer upravo razvijanjem tih motoričkih sposobnosti razvijamo kratki i brzi sprint u nogometu. Agilnost se često opisuje kao sposobnost brzog i učinkovitog prijenosa tijela u prostoru, što je uvjetovano promjenom smjera kretanja te naglim zaustavljanjem. Eksplozivna snaga i agilnost najbolje se razvijaju brzim promjenama smjera. Upravo velikim brojem sprintova s velikim brojem promjena smjera kretanja postići ćemo potrebnu brzinu. Igrač ili igračice više se kreću bez lopte nego s loptom. To znači da se ne odvijaju sve aktivnosti sprinta s loptom, nego se veći dio njih zapravo odvija bez lopte. U nogometu neprestano se izmjenjuju lagano trčanje i sprintovi. Pročitajte zadatke koje trebate izvesti za kratki sprint na igrača koji ima loptu i praćenje igrača, pogledajte video i vježbajte zajedno uz video. Sljedeća aktivnost je žongliranje lopte. Žongliranjem poboljšavamo ravnotežu i bolje se kontrolira lopta tijekom igre. Žongliranje lopte na prvi pogled može se činiti vrlo teškim, ali važno je vježbati i biti uporan u tome. Žonglirati se može stopalom, koljenima, glavom i ramenima. Ako loptu udarite lagano, ona će polako odskakivati. Stopalo ne smije biti opušteno i treba biti pod kutom, jer u suprotnom lopta neće odskočiti ravno gore. Vrlo je važno držati tijelo uspravnim i u ravnoteži tijekom žongliranja. Koljena držite savijena i pazite na loptu. Zadaci su naizmjenično žongliranje lopte, stopalom i koljenom. Pogledajte video i krenite s vježbanjem.
završnom dijelu sata razgovarat ćemo o pravilima nogometa. Nogomet je momčadski sport u kojem se nadmeću dvije momčadi od 11 igrača. Cilj igre je postizanje što više pogodaka, odnosno golova, od protivničke momčadi, odnosno pobjeda. Gol ili pogodak se može zabiti bilo kojim dijelom tijela osim rukom, jedino vratar smije igrati rukom i to u svom točno određenom prostoru. Svim igračima dopušteno je proizvoljno kretanje po terenu, no pravilo zaleđa ograničava napadačke kretnje ovisno o položaju lopte i protivničke obrane. Utakmica započinje u središnjem krugu nakon sučeva zvižduka. Lopta nakon prvog dodira mora prijeći na protivničku polovicu terena. Igra je pod nadzorom suca, imamo glavnog i pomoćnog suca, na propisno označenom igralištu zadovoljavajućih dimenzija. Utakmica traje 90 minuta, a igrači odlaze na 15-minutni odmor nakon prvih 45 minuta. Igra se na prirodnoj ili umjetnoj travi. Teren ne smije biti veći od 120 puta 90 metara, ni manji od 90 puta 60 metara. Kolike god mjere bile, igralište mora imati veću dužinu nego širinu. Sve crte na igralištu moraju biti jasno vidljive širine do 12 cm. Na gol liniji sa svake strane postavljen je gol dimenzije 7,32 puta 2,44 m. Kazneni prostor širi se po 16,5 m lijevo i desno od unutrašnjosti stative te 16,5 m prema naprijed. A za kraj pogledajte kako igra naš Modrić. Evo nas i na samome kraju današnje video lekcije za učenice i učenike 7. razreda. Hvala što ste vježbali i želim vam puno sreće.